Pa svrha je prije svega prezentacija projekata koje je Osječko sveučilište i grad Osijek pripremilo i prijavilo na fondove Europske unije, ali naravno i njih, moje izvješće prema njima kad će zapravo ti projekti biti izrealizirani. Danas smo ovdje vidjeli preko milijardu kuna spremnih projekata kad govorimo o onome što je prijavljeno, da će biti prijavljeno. I ja vjerujem da će do kraja godine zapravo ta svota novca doći na područje grada Osijeka i Osječko-baranjske županije i naravno na prostore sveučilišta u gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji. Osijek je spreman, sveučilište je spremno, ministarstvo konačno ima sluha i razumije potrebe Slavonije i radimo na tome da se ovaj grad i ovaj kraj razvije u pravom smjeru. Ja mislim, sasvim na ovu okosnicu i odnos prema Slavoniji, svojstvo ljudi koji su nalazili. Ja mislim da su mi do sad u ovih 7 mjeseci pokazali kako se odnosimo prema Slavoniji. Ja ovdje nisam gost, ja sam ovdje ono praktički redovito, barem na mjesečnoj razini, naravno kao i moji prijatelji i suradnici, i to je ono što Slavonija mora imati. Mora imati svoje ljude iz Zagreba, da li su oni iz Virovitice ili iz Osijeka, ili iz Požege ili Slavonskog Broda, bitno da su odavde, jer mislim da bez pravih ljudi gore ne možemo očekivati. Ono što već danas imamo, to je zapravo da vidimo prave rezultate onog što Slavonci rade u Zagrebu. Istaknuo se projekt revitalizacije Osječke tvrđe, što biste još rekli kao najvažnije projekte? Pa prije svega, revitalizacija Osječke tvrđe nije financijski možda najvrjedniji projekt, tu govorimo negdje oko 19 milijuna eura kad sve zbrojimo, ali je projekt koji zapravo uljepšava srce grada i stavlja Osječku tvrđu na onu poziciju gdje treba biti, a to je najljepši kulturni spomenik u ovom dijelu Hrvatske. Projekt koji može razviti i dalje više razvijeti turizam na području grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, ali ja bih tu naveo projekte vezane uz gospodarstvo, znači luka za rasute terete preko 17 milijuna eura, uskoro potpisujem ugovor, projekti prometne povezanosti, znači izgradnja novih tramvajskih pruga, nabava autobusa, znači cjelokupna ta priča negdje oko 100 milijuna eura i nemojmo zaboraviti Osječku bolnicu, odnosno KBC Osijek koji je godinama zapravo devastiran i nije niti opremljen, niti uređen kako treba. Tu također imamo nekoliko projekata koji su spremni i koji će uskoro biti izrealizirani.